Poštovani slušatelji, 9:30, vrijeme za još jedan sastanak s razlogom. Nakon sjajnog koncerta folklornog ansambla Zagreb Markovac u dvorani Gadskog pučkog otvorenog učilišta, razgovarali smo o dojmovima sa njihovim voditeljem Zoranom Gojmercom. Moji dojmovi su da je energija protekla. Mi smo lijepo zaplovili Panonskim morem na jedra i taj izvor tamburaške glazbe prenijeli na scenu, na ljude i lijepo se podružili sat i pol. Lijepo ste rekli tijekom samog koncerta tamo pri kraju, zahvalili publici što se i vi na neki način uz publiku opustili. Koliko je ta interakcija važna sa publikom? Vi ju jako imate. Najbitnija. Mi smo čistači naših tijela, mi smo dimnjačari naši, sami svoj dimnjačari. Znači mi tamburaškom glazbom čistimo sebe i one koji su s nama. Oni koji nas slušaju. Znači, njegujemo jedan stil, jedan smjer koji se zove dobro glazbalo, dobar glazbenik i dobra glazba. I to sve zajedno onda umjetnost. Jako ste to lijepo rekli. Vi ste inače i gradite instrumenta. Ja gradim glazbala i trudim se da ona sviraju, da čiste ljude, da tom glazbom činimo glazbenu terapiju sami sebi i ljudima oko sebe. Evo reći ću iz nekog svog ugla, nas je nekoliko bilo na balkonu, dolje je bilo naravno više ljudi, međutim doista u toj vašoj priči i o tome što vi sad govorite, sve smo to zapravo mi doista osjetili i evo možemo samo reći hvala u ime svih koji su bili večeras u zgradi Gadskog pučkog otvorenog učilišta na ovako lijepim zvucima prije svega. Hvala vama što ste nam dali mogućnost da dođemo ovdje u prapostojbinu žičanih instrumenata koje zovemo tambure. Znači ovdje je nastala tambura samica, a po njenom uzoru lijepog, svilenog tona i dugog vrata su nastale ovi svi instrumenti koje zovemo tambure. Ta familija tambura je nastala po uzoru na tu našu dangubicu samicu. Vi nakon ovoga putujete dalje, ili tako? Idemo, karavana nastavlja. Dalje, karavana nastavlja, idemo na scene svijeta i lijepo se tu družimo, prenosimo tu našu etnokulturu. Znači, svjestan svoje etnokulture, možeš prepoznati tuđu i stvoriti super glazbu, novu glazbu koja odgovara jednima i drugima. A u biti glazba je univerzalna ako je dobra. Evo još samo za kraj pitanje, vaše mišljenje, da li se tambura ipak, nakon što je veliki krug napravila u raznim stilovima, da li se ipak ta tambura najbolje snalazi na onom svom području? Njeno područje je terapeutsko područje, jedan prekrasan team building. Znači, taj bend mora disati zajedno, moraju sve glave biti zajedno, taj bend mora živjeti kao familija, onda to sve zajedno funkcionira. Mi zajedno djelujemo 35 godina. Sjajno. Zorane, hvala puno i puno sreće i dalje. Molim.